Mi smo zajedno vjerovali da će tadašnji predstavnici DPS-a Budva se javno odreći od svih loših stvari koje su zadesile ovaj grad. Umjesto toga mi smo dobili još žešće zaštitnike svih loših stvari i koruptivnih radnji koje su se desile. Krajem juna ove godine, poslije svih događanja koje smo bili svjedoci i koje smo vidjeli, ljudi su im pružili ruku i ponudili im da se sjedne za sto, oni su to odbili i ponudili su nam umjesto pružene ruke pendreke, suzavce i nasilje. Sada, 10 dana pred izbore, vidimo i dalje ovakve scene koje ovaj grad ne zaslužuje. Po gradu svakog dana vidimo njihove asove korupcije koji nude prosperitet, ali ne prosperitet za sve nas, nego za svoje džepove. Vidim i da se pitaju svakog dana zašto smo ovdje. Mi smo za to ovdje, za to što su 3,5 godine ne stidimo ničega. Za to što možemo svakoga da pogledamo u oči. Svakog dana smo ovdje za to što nas ne treba da štiti policija. Zato želim da izađemo svi složno, jer naša sloga je njihov poraz.